javio Bulju, danas kada je došao sin Plenkovića. Kome se nije javio? Miro Bulju, gradonačelnik Bulju. Nisu dobrim odnosima. To je, nisu dobrim odnosima. To je teško u politici gurnuti stranu i meni je teško, a nekima je nemoguće. Poštovane dame i gospodo, molimo vas da krenete prema autorskom trkalištu u 16:30. Počinje 307. sinjska akta. Molimo vas da krenete prema trkalištu i da vi zauzmete svoja mjesta. Hvala.